Dragi naši gosti, dragi naši prijatelji, večerašnju koreografiju su pripremili predvođeni našim mladim koloučiteljicama sa, nećemo ih imenovati, kasnije ćemo, koje su dugogodišnji članovi ovog kuda i koje vas također žele pozdraviti od srca. Dragi gosti, mi vas od srca pozdravljamo i od nas dvije jedno veliko hvala što ste se odazvali pozivu da podržite naš narod. Želimo se također zahvaliti i našoj djeci koji su vježbali sve što smo im predložili. Mi znamo da nekad nije lako, ali evo uz naš napor, vaš trud je sve moguće i to sad želimo sa gostima podijeliti. Želimo jedan uspješan nastup. Nadamo se da ćete uživati u ovome što smo vam večeras pripremili. Ovo i ti isto. Ja moram biti tu. Ja se sam urod među vama. U malome posavskome selu cure momci svi budu na prelu. Tu živjele dvije sestre male, pitaju se kom bi ruku dale. Kako ovdje nekog upoznati, kako znati da li mu ruku dati? Davno bilo, ali prinčeva nema, za njih majka već sad ruku sprema. Dosjete se pa pitaju smjelo, smiju li one izaći na prelo. Na prelu se dok se tamo prede, smije momak do cure da sjede. Pa ga možeš i po koju pitat, da li je čestit ili voli skitat. A u kolu to se dobro gleda, voli li igrat ili mu se ne da. I još nešto gleda se na svima, da li trenerku ili rubinu ima. Pokaže se da zna poigrati, rado njemu ja ću ruku dati. Ajmo Seko i ponesi prelu, izabrati najboljeg u selu. Jedan tebi, jedan blago meni, možda neki i htjedne da se ženi. Dište malo, dište. Sad.
Može to jače.
A šta reći poslije ovog? Pa to je, ajmo jače, možemo samo vidjeti. Ovo je samo jedan dio koji smo vidjeli od njih večeras. Ma bravo Rubinaši.